Bože, koji si od prvog časa stvaranja čovjeka i zrebra njegovog učinio ženu i ustanovio veliko tajstvo bračne veze, ne odbij preklinjanja tvoje ponizne službenice i molbe koje podastirem pred lice tvojeg neizrecivog milosrđa, kako bih zbrisala grijehe svoje i grijehe muža mojega kojega volim. Oprosti nam, dobri Bože, utjelovljena dobro to tolika naša zlodjela. Neka se mnoštvo grijeha naših izgubi u beskrajnosti tvojeg neizrecivog milosrđa. Kazni krivce na ovom svijetu, da ne preostanu za tvoju kaznu nad rukom. Kazni ih sada, da ih ne ostaviš za vječnu kaznu. Pošalji iskušenja na nas, Gospodine, i napast, jer ćemo samo u iskušenju ojačati srca naša. Ti si nas sjedinio, Gospode. Ti si nas razdvojio kad si htio i na način kako si htio. Sada, Gospode, kad si nas počeo obdarivati svojim milosrđem, udostoje se nastaviti istom mjerom. A one koje si jednom na ovom svijetu razdvojio, ujedini ih zauvijek na nebu. Ti kojim je naša nada, naše iščekivanje, naša utjeha, Gospode, koji si blagoslovljen za vijeke vjekova. Amen. Gospode, koji si blagoslovljen za vijeke vjekova. Amen. Predragi, slučaj je htio da u moje ruke dođe pismo što si ga nedavno uputio jednom od svojih prijatelja da ga utješiš. Dovoljan je bio samo pogled na prva slova pa da vidim da je pismo tvoje. Zato sam ga s tim više žara čitala. Što više, volim ruku koja ga je napisala. Htjela sam u riječima naći sliku onoga kojeg sam izgubila, ali gotovo svaki redak toga pisma ispunjao me čemerom i gorčinom, jer u njima nisam našla drugo doli bolnu povijest pokajanja i muka koje te još nisu prestale progoniti. Jedino dobro moje, ne vjerujem da bi se našao itko tko bi mogao bez suza u očima čitati ili slušati tu žalosnu priču. Ona je otvorila moje rane, a točno svake pojedinosti o kojoj govoriš vratila im je svu snagu nekadašnje boli. Sada trpim još i više kad vidim da tvoje patnje postaju sve teže. Mi, sve ovdje, imamo malo nade da ćeš preživjeti. I svakog dana naša prestravljena srca i uzbuđenje grudi očekuju da kao posljednji udarac čuju vijest o tvojoj smrti. Samo smo ti mi ostale na ovom svijetu. Daj nam zato da budemo sudionicima tvojih muka i tvojih radosti. Pisao si svojim prijatelju dugo pismo u kojemu si njemu za utjehu govorio o svojim jadima. Utišao si boli druga i prijatelja i isplatio dug drugarstvu i prisnom prijateljstvu. Ali prema nama si vezan svetim dugom, jer nas uzate ne vezuje prijateljstvo. I zato neka nas se ne naziva tvojim prijateljicama i drugaricama. Ta imena nama ne pristaju. Mi smo one koje te jedine istinski vole. Mi smo tvoje kćeri. I ako postoji svetije i draže ime od toga, neka nas onda tim imenom nazivaju. Jer poslije Boga ti si jedini osnivač ovog našeg utočišta, jedini graditelj ove kuće molitve, jedini utemelitelj naše zajednice. I ništa nisi sazdao na tuđim temeljima i sve ovo tvoje djelo. Ova osama gdje su navraćale samo divlje zvijeri i hajduci nikada nije znala za ljudski stan, nikada nije imala ni jedne jedine kuće. Nad dupljama zvjerinjim, nad pribježištima razbojničkim, gdje se ime Božje nikada nije izgovorilo, ti si sazidao kuću Božju i hram posvetio Svetom Duhu. Zar ovaj novi zasad u vrtu Gospodinovu koji raste od svetoj ljubavi nije zaista samo tvoj? Razmisli o onome što duguješ svojim kćerima, ti koji brige svoje rasipaš na tuđu lozu. Ti naučavaš,
ti obraćaš tvrdokornike i trud je tvoje bez ploda. Iscrpljuješ svoje snage na nepokornike. Ali prisjeti se koliko si duža nama koji smo ti podložne. Ti, koji obilato dijeliš neprijateljima svojim, spomeni se koliko si dužan svojim kćerima. I ne govoreći o svojim sestrama, tražim ono što si meni dužan. Možda ćeš s više žara pokušati naplatiti od jednom sve žene koje su se predale Bogu. Ako vratiš svoj dug meni, koja sam se jedina predala tebi, zar nas otajstvo vjenčanja nije vezalo jedno za drugoga? Taj veza tim više ne raskidiva što sam ja uvijek na oči svijeta gorila za tobom od bezgranične ljubavi. Ti znaš, predragi, i svi to znaju da sam sve izgubila kad sam izgubila tebe. Znaš u kakvim je strašnim okolnostima besraman zločin otrgao od svijeta u isto vrijeme kad i o tebe. I ja neusporedivo više patim zbog načina kako sam te izgubila nego zbog onog što sam izgubila. I što je veća moja bol, tim jači moraju biti lijekovi utjehe. Tu utjeh očekujem od tebe, a ne od drugoga, kako bi iz izvora mojih patnji potekao i blagi učinak utjehe. Samo ti me možeš ražalostiti, razveseliti i ublažiti moje muke. Samo si ti i dužan to učiniti, jer ja sam, to mogu reći, do vrha ispunila mjeru tvojih želja, jer sam radije nego da ti se u bilo čemu suprotstavim smogla hrabrosti da sebe upropastim na tvoju zapovjed. Još i više, moja se ljubav na neizreciv način pretvorila u takvu mahnitost da je sama sebi oduzela bez nade da će ga ikad povratiti jedini cilj svoje bezgranične želje. Bilo je to, predragi, onog dana kad sam tebi za volju pristala na drugo ruho i na drugo srce u želji da ti dokažem da si ti neograničeni gospodar i mojih tijela i duše. Nikada, Bog mi je svjedok, nisam tražila u tebi drugo doli tebe. Samo sam tebe željela, ne ono što imaš, što predstavljaš. Ja nisam mislila ni na vjenčanje, ni na imetak. Nisam se obazirala ni na svoje želje, ni na vlastiti užitak, jer sam samo tražila kako ću tebi bolje udovoljiti. Iako se ime žene smatra i svetim i jačim, ipak mi je bilo uvijek slađe da mi se kaže da sam tvoja draga. Više bih voljela da me nazovu tvojom priležnicom ili bludnicom. Tolika je bila u meni želja da se što više ponisim, jer bih tako mogla više i porasti u tvojim očima, a u isto vrijeme biti manja prepreka slavi tvoje učenosti. Nek mi Bog bude svjedokom da se sam August, gospodar svijeta, udostojao zaprositi moju ruku i da je pred moje noge zauvijek stavio vlast na čitavim svijetom, ja bih s više radosti i ponosa pristala da budem tvoja ljubeznica nego njegova carica. Žena koja će se radije udati za bogataša nego za siromaha i koja u muža traži više položaj nego vrijednost, takva se žena prodala. I zaista, ona koja je takav račun naveo na brak zaslužuje da joj se plati cijena, jer je očito da ona ide za sjajem i stvarima, a ne za osobom svog vlastitog muža. Jer je očito da ona žali da ne može još više bludničiti s još bogatim kupcem. Moja ljubav prema tebi bila je to istinskija, jer nije počivala ni na kakvoj obmani. Koji se kralj, koji filozof mogao mjeriti s tobom u čuvenosti? Koja zemlja, koji grad, koje selo nije nestrpljivo čekalo da te vidi? A kad si se javno pokazao, pitam se, tko nije hrlio da te vidi i tko te nije ispružena vrata pratio pogledom kad si odlazio? Koja žena, koja djevojka nije žudjela za tobom u tvom odsuću, a koja nije gorila od želje za tobom kad si bio prisutan? Koja kraljica ili velika gospođa nije zavidjela mojim slastima i mojoj posteli?
Tvoje ime išlo od usta do usta, a tvoji su se stihovi, zahvaljujući ljubkosti tvoje skladbe, urezivali u pamćenje čak i onih neznalica kojim sadržaja nisu mogli razumjeti. Eto, u tome ležao glavni uzrok zašto je toliko ženskih srda zagorjelo za tobom. A kako je većina tih pjesama slavila naš ljubavni zanos, ubrzo se moje ime pročulo na dalekoj širokoj i time se upalila vatra ženske zavisti. Koje li sve dražesti tijela i duha nisu uljepšavale tvoju mladost? Koja žena nekoć zavidna na moju sreću ne bi danas suosjećala s mojim patnjama kad sam svih tih slasti lišena? Koja se žena, koji čovjek, pa bi on moj najljuči neprijatelj, ne bi nadamnom sažalio? Reci mi samo jedno ako možeš. Zašto si nakon našeg zaređenja, u kojemu si ti bez mene donio odluku, pustio da me prekrije zaborav? Toliko si me zanemario da si mi uskratio radost naših razgovora i utjehu tvojih pisama. Reci mi, molim te, ako možeš. Ili ako nećeš, reći ću ja što mislim da znam i što svi nas slučuju. O moj naručaj bacila te više požuda nego istinska nježnost. Je li? Uza me te vezala više vrelost krvi nego ljubav. Reci. Kad su ti te strasti oduzeli, sva nježnost koja ti od njih dolazila odjednom je nestala. Ovo što ovdje govorim, predragi moj, nije toliko moja pretpostavka koliko mišljenje svi koji nas poznaju. Nije osobna bojazan, već prošireno mišljenje. Nije poseban osjećaj, već općenita misao. Kad su mi tebe otrgli, neka mi barem blaga riječ tvojih pisma povrati tvoju sliku. Tebi riječi ne manjkaju. I kako ću misliti da si širokogrudan u drugome kad si toliko škrt u riječima? Do sada sam uvijek mislila da sam mnogo zavrijedila u tvojim očima, jer mi je jedina briga bila da sve učinim za tebe. Nikakav osjećaj pobožnosti, već jedino tvoja zapovjed bacila je moju mladost u uze redovničkog života. Znači da sam se bez svrhe žrtvovala ako ti o tome ne vodiš računa. Zar da očekujem Božju nagradu? Slijedila. Ja sam išla pred tobom. Kao da si bio obuzet mišlju na ženu Lotovu koja se ogledala za sobom. Ti si me prvu pokopao u redovničko ruho i u neraskidiv zavjet. Mene si bacio u ropstvo prije nego što si sam postao robom. Ovo nepovjerenje jedino koje si prema meni pokazao prožilo me, priznajem, osjećajem boli, stida. A Bog mi je svjedok da bih na sam tvoj mig bila išla bez krzmanja pred tobom ili za tobom u same usijane ralje zemljine. Jer moje srce nije bilo sa mnom, bilo je kod tebe. A danas više nego igda, ako nije kod tebe, nije nigdje. Jer ne može postojati bez tebe. Učinim, preklinjem te da bude s tobom. Sjeti se, kumim te, ljubljeni moj, što sam sve učinila i razmisli o onome što sam dužna. Dok sam s tobom uživala u putenim slastima, moglo se o meni dvojiti da li sam slijedila zov srca ili sam zadovoljavala svoju pohotu. Danas kraj razjašnjava početak.
Sama sam svojim čulima zabranila svaki užitak samo da se pokorim tvojoj volji. Ništa nisam ostavila za sebe osim da postanem tvoja svojina. Gdje je dakle tvoja pravičnost ako moje žrtve rastu, a tvoja se zahvalnost gasi ili čak potpuno presahnjuje? U ime onog Boga kojemu si posvećen, preklinjam te da mi vratiš svoju prisutnost na način koji ti je moguć. To jest, snagom utjehe tvojeg pisma. Nekoć kad si me htio prikloniti ovozemaljskim slastima, obasipao si me pismima, a tvoje pjesme su Eloizino ime raznosile od usta do usta. Njime su odzvanjale kuće i trgovi. Ta riječljivost koja me nekoć zvala k zemaljskim slastima, zar danas ne bi mogla preuzeti svetu zadaću da me privede ljubavi Božjoj? Jedini moj. Ako me Gospod preda u ruke mojih progonitelja i ako padnem pod njihovim udarcima, o dragi, predragi moj, kako si mogao doći na takve misli? Kako su ih tvoja usta mogla izraziti? Neka se ne dogodi da Gospodin toliko zaboravi na svoje bijedne službenice i da ih pusti da prežive tvoju smrt. Neka nam ne ostavi život koji bi teže bilo podnijeti nego bilo kakvu smrt. Ti si onaj koji nas mora pokopati, koji će naše duše Bogu preporučiti, koji će Bogu predvesti one koje su njegovo ime sakupio. Poštedi nas sad od takvih riječi. Ne kopaj po našim ranama koje su onako preveć duboke. Ne oduzimaj nam prije smrti ovo još malo života što je u nama. Jedini, predragi moj, ako kakva nesreća, kažeš nam, prekine nit tvoga života daleko od onih koji te vole, neka tvoje tijelo prenesemo u naše groblje. Ali više bi nam bilo stalo da idemo u grob za tobom, nego da ti grob pripremimo. Bićemo same zrele za grob, a ne za tvoj pogreb. S tobom ćemo izgubiti svoj pravi život. A ako se život odjeli od nas, kako ćemo moći živjeti? Čemu da se ja dalje nadam ako tebe izgubim? Čemu i dalje koračati na ovom zemaljskom putu na kojem si mi ti bio jedina potpora? A na kraju, što mi je još ostalo od tebe? Znam da si živ i to mi je jedina utjeha. Mrtva sam za svaki drugi užitak. Bog je prema meni bio iznad svake mjere okrutan. O neblaga blagosti, o nesretna sreća. O bijedne li mene među bijednicama, nesretne među nesretnicama. Ti si me odveć izdigao iznad meni sličnih. I kad sam srušena, sve sam ispaštala zbog visine s koje sam strovaljena i patila sam i u svojem i u tvojem tijelu. Što se čovjek više izdiže, više i trpi kad pada. Među ženama plemenita i moćna roda, ima li jedna kojoj je sudbina bila, neću reći nesklonija, već toliko nesklona koliko meni. Kakvu mi je slavu sudbina udjelila s tobom? Kakav udarac mi je s tobom nanijela?
uspon i pad bili su bez mjere. Dobra i zla, svega je bilo previše.